Ajde, in medija sres da ne bude sa, sa ovim e, grdin dog temama, dogi style. Kom si čestito Valentinovo juče ili ko ti je čestito Valentinovo? Ha! Nikome, nisam E, genijalno, ti si u onih 18% koji si sami šalju čestitke, to ne išao na podatak. <laughs> znači, nisam nima... si slab. Ja sam veliki protivnik Valentinova, ali ne iz onog tipičnog e, ljubav, be. Mislim, naravno, je naporno da ti na jedan kapitalizam pokušava ugurat ljubav u usta, ovaj, umjesto u doslovnom smislu nekog kog boliš, ali me jako, jako me frustrira, to je naravno u svijetu civiliziranom toga nema, ali živcira me taj narativ, ljubav, ljubite se, volite se, sveti valenti, na, osim ako a, -a. To nije ljubav na koju mi mislimo. Mm -mm. Nema diranja za ruke. Nema reklame gdje se dva muškarca drže za ruke. Ili dvije žene da se drže za ruke. Ili nešto. Kao, da, da, normativna ljubav je. Jii, naš, ono, ali, A jebi ali, ga, puši. stari, jebote. Licimjerno je, je. Ne mogu, pu... ne mogu popušiti u spiku jer je jako licimjerno. A to znam, ali, su... ali šta? 3.754 i 203 Hrvata koji su ostali od toga koji glasaju na što i od toga, mislim, go, obraća se publici od njih 700 tisuća, ako... Pa nipa, one... čekaj, pa sjeti se Pipija, e, Jel to bilo ljetos ili proljetos kad su imali ono i boli me Pipi trenutak. Da, da, pa čač, da, da, da. to je bio najbolji marketinški trik u povijesti Hrvatske, brate, imali su na jedan put su svi pričali o Pipiju na jedan put. Znaš ono, wow, na jedan put su svi pričali o Pipiju. Ali te se, te marketinške pizdarije, to se uglavnom dešava slučajno, to je tužno. Od guzice, one lijepe manekenke Jelene Glišić koja je turizam digla zato je... Se... Ne, a dobro, ona je si se pokazivala na pipi. Da, to, to, je bilo još, ufje, to je onda bilo za saherove mladosti. <laughs> e da. E da. Ne, nego, nego e. sam... Do, da, aj mi samo prokomentiraj prije nego prođemo na liku Koloradu i naslušaj ovdje zadnji, zadnji eh, glazbeni moment, vjerojatno si i to sve, oko, znači dio, dio ljudi se polarizirao i rekao je da im je moment tremi levena genijalan jer je to tako dobra reklama, nikad se takav marketing ne bi platili, super, super, super. Meni je totalno kurac to spika, svaka reklama je dobra reklama, uopće to ne vjerujem, da pačem, mislim da je to užasno loše napravljen posao i da kad se priča loše, a pogotovo nenamjerno, da to uopće ne možeš prošvercati pod spiku svaka reklama, dobra reklama. Pa ču, ja ne znam šta menat bi imao od toga. Jer oni su povukli to sa polica i se prodaje, mada još uvijek na streamu. That's interesting shit. Ne znam li još uvijek, ali bilo je neko vrijeme nakon toga. Mislim da njima treba neko vrijeme da to skinu. Možda više nije, nemoj drže za riječ, ali bilo je neko vrijeme. Ali ne znam šta menat ima od toga da, na, da, ima proizvod na policama koji onda povuče. Oni više nemaju zaradu. Ja ne znam s kim mi treba Eleven publishing i ko uzima 25% autorskih prava na svaki play. Uh, to treba ispitati, jer uh, ak ako će se, mislim, ne znam da će to imati airplay ikakav, ali nema veze, ne znam što Menard ima od toga, da bi, uh, zato je to meni teško vjerovati da je to bila marketinška strategija, ali nemaju, nemaju income od toga, osim ako imaju nekakav behind ne, the uopće... Zogobor. Apsolutno mislim da se slučajno desilo. Znači to sve, ali hoću reći... Meni je nevjerojatno da nitko od njih nije, ma, mada ni nije nevjerojatno uzreći neka nova moja privatna spoznaja u ne bi ulazio, ali ovaj, uh, Uh, nevjerojatno mi je da nitko nije poslušao to, ali ne to što nije Menard poslušao i nitko da je Menardu poslušao. Čekaj, okay, ti do... kupuješ to da to niko nije čuo? Ne, jeb**o. Ja ti to actually vjerujem. Ne ja se, ti vjerujem zbog je jedinog razloga, zato što mislim da je netko, da, da, da je to varijanta ko? Trem Leven, dobro, ajmo. I na istu foru je Trem bio na televiziji kod inače jako liberalnih, cijenjenih voditelja i emisija. I na istu foru je izašlo van u nekim liberalnim podnavodnicima tiskanim medijima i na istu foru su liberali to šerali ili whatever i na istu foru je Menard to pustio. Aha, Tremi Levin, Rokaj. Nisu si dali truda zato što znaju da je to vijest, a novinarstvo je danas izrazito brzo pleto iz iheraški Da je to nekakav žnje band, onda ne bi, time of day, niko ne bi, ali kao kultni Tremi Levin koji je imao prije ne znam koliko, pet godina onaj revival pa kad su napunili dom sportova, to je bila velika priča, oni imaju veliku prezencu, ja nisam nikad bio u hip-hopu i repu pa ne bih htio nekog urediti, ali zaista nek svi znaju da govorim to bez nekakvog uh, uh, zaleđa uh, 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 hip-hop entuzijasta, uh, ali ja, ja... mogu skroz zamisliti da su svi ti M voditelji, novinari, producenti, vlasnici diskodoskih kuća samo imali, a super, ajde, Tram 11, ajmo rokat. Ja sam Užasno lako mi je zamisliti da nitko nije ni pet sekundi poslušao A kamoli jednu ili dvije pjesme na ploči koje, koje su jako, jako škakljive Mislim da je to ono, možda, možda su, možda poslušali onak na preskokce, ha, dobar bit, kurac, palac Ono što je mene iznenadilo je da kad Jan Dragaš napiše uh, Ima i problematičnih rečenica i stabova Ali s guštom sam poslušao album Jebo te Dragaš kada da ti velim? To nije nešto, znaš, ono, mislim, dragaš. Ne. Ali, ovaj, znaš, to je trenutak kad se čovjek zapita, kad, kad, ga glazbena kritika koja bi trebala biti prvi bastion i prva nekakva rampa koja, koja, koja će stvarati suku i komentirati kulturna događanja, da baš taj prvi red nije povuko kočnicu i rekao, Wow, Trem Levin, Kappa Dole, to su legende, to su uh, veliki autori svoje vremeni, uh, začetnici repa i hip-hopa u Hrvatskoj, bla bla bla, ali ove stvari se moraju znati. Ovo nije ok. E sad, je li okej okay ili nije, to je pitanje tvoje individualne, to je svači individualne ovaj, uh, uh, putanje u životu. Nije super siđa... kada je taj album zapravo samo prcketanje zubiju koliko je nereferentna i zapravo glupa i kurčasta glazbena kritika kao uopće pojam i jedan vrsta novinarstva u 2020. do 2022. Ali gdje... nije, mislim, složit ćeš se da postoji sigurno, ne znam, jako volim Stajčića i radno do dna, jer njihov pristup mi se sviđa zato što je jako je... Sad bi ti rekao, zato jer si fucking jugo komunista i zato je... jer si ljevičar, grdi i fako jer si fucking sorašu na pulači. <laughs> Ali oni, kužič, oni su uvijek bili pozitivci u smislu, baš sam sa Stajčićem razgovarao prije jako puno godina, da, gdje, smo, mi on se složio sa mnom i zapravo mi on razložio da on ne vjeruje u negativnu kritiku, jer ako ti se nešto sviđa neću to napisat, neću mu davat svoje vrijeme i, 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 i prezencu u medijima, nego ću se potruditi da ono što mislim da je dobro dođe do krajnjih potrošača. Tako dakle, da njegov tekst kad je zašao van mi se jako svidio zato što je on to krenuo iz jednog polazišta osobe koja pokušava na svoj mali način, e, mali način, ružno reći, u smislu na svoj e, limitiran publikom način reći ovo nije ok i ja ne, ovo ne podupirem. I on je recimo zauzao poziciju tog nekakvog e, ne naš, ono, te neke rampe, te prvog, prvog reda koj, koji, bi trebao reći prvi, kao glazbenih kritičar, ovo nije okej. Okay. I um, zato mi se svidjelo uh, općenito, neš. tako da posto, ne bi se složila da kritika, u, u, ona glazbena kritika u svijetu više ne nekog ulogu, imalo je puno veće prije zato što je jebi ga ploča koštala 15 dolara i koštalo je novac i neko ti je došao i rekao ti je slušaj, ovo, ovo moraš znati prije što potrošiš ti 15 dolara za tu ploču. I onda mogu razumjeti jer je to bi se služilo kao nešto, ti si klinac, imaš, plo, imaš ti jedva 15 zarađenih dolara, ima, ja očulim kupit neću, a danas je sve džabe, tako da je taj pristup je zapravo danas stvaranje sveokupne slike unutar jedne zadane kulture. I tu, tu može imati jako kvalitetnu ulogu i, i kad neko uzme iz te perspektive, to mi se sviđa. A znaš šta, nedavno sam pričao s Marčelom, ono što meni fali, samo kratko prije no pređemo na to, je džir u kojem se cijelo vrijeme, pod ovom sad novodobnom cancel culture i svim tim kulturama ispričavanja, zamišljenja, ukus ili bilo šta, znaš ne, ono, nije se dozvoljeno da, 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 se neko nekom nešto ne sviđa, ali gle, mislim, generalno ti i ja i on i svi smo na istom terenu i svima nam je glazba, film, pop kultura, nekako treći roditelj i krećemo se tu i, i imamo jarbole na svoje barke i svima nam je to super divno krasno. I nužno je da bi zdravo bilo je da Filipu fucking Trem Tremi Levan su najbolji na svijetu, da meni idu brutalno na kurac, da ti je Marcello još bolji na svijetu, a da je meni ono katastrofa, i dalje smo na istom terenu, i dalje smo na istom ratištu, i dalje sve, ono, borimo se za istu stvar, ali je prirodno je dozvoliti nam da mislimo drugačije. Niko nikog ne ugražava. No. Na sceni koja je imitacija no. scene i zakon malih brojaka ne postoji i niko nikog, samo ego i taštine ljudi kojima se sad nisu svi superlativni, ono ispadne, joj, pa šta sad kako i, i uvijek... Jura, ali tre, pitanje Treme Levena nije pitanje uh, ukusa u glazbu, to je pitanje ukusa u čovječanstvu, kako da kažem, to je neke stvari koje su izgovorili tamo su naprosto ružne i da je to nekakav ono... Ritmo, ali, kar, neš, i, I samim time to uopće nije pitanje više o muzici, apsolutno, brate, ja, ja ono, znaš kaj evo, sad, kratka digresija, na radiju su mi, mi došli, recimo, Filip Rudan, koji, ja sam uvijek imao jedan snobski priznajem vrlo onako uzvišen stav prema toj jednoj cijeloj klikci uh, naših talentiranih pjevača i izvođača koji su nekakav mainstream. I, I ne da sam vojsa. ih smatram nekvalitetnima. Što kažeš? I koji su iz Vojsa, ovo, Lancer na Rambu. Da, i nešto na moj stav je bio, to nije, to ne mene ne interesira i baš me briga, bla. Ali taj dečko je došao kod nas i odpjevao je par pjesama i ja sam ostao pav, Brate, pjevaš fantastično. Prekrasno pjevaš. Imaš nevjerojatnu kvalitetu. I onda sve, i sve nešto što sam stari naprosto dopuštam, brate, da ne, znaš, da je sve zapravo dobro i da svi imaju nešto za reći. Što, kod koga će to rezonirati? Apsolutno, što kažeš, nisam smo u bojnom polju, ne. Ali ovo je pitanje naprosto ono civilizacijskog ukusa i kad se neko kao, joj, najgore argument bio kao, pa hip hop je uvijek bio e, prljav, uvijek je, kao neće biti Mozart. Rekao, Buraz nije pitanje Mozarta, pitanje onoga što je hip hop nekoć bio je da, da, da je udaro gore, udaro je, udaro je, jače od sebe, bio je otpor prema sistemu u kojem je i danas dan dalje je, u kojem komentiraš i kojem pokušavaš srušiti način razmišljanja koji je dominantan. A kad ti dođeš i samo zapravo zajašiš ustajali zaštićeni narativ protiv zajednice koja nema tu snagu u društvu e eh, onda koja je tvoja uloga ovdje nemaš nikakvo značenje ništa ne kažeš ništa on nije tamo rekao što je zanimljivo a ah, wow znači žene koje nemaju djecu su problem zato što n n n vidiš zanimljiva perspektiva ne on je samo rekao žene koje nemaju djecu su ne znam o tom ne... se o to je najveći problem albuma je to što se ako je to pik nakon 22 godine jebote čekanja da nisi mogli smisliti ništa pametnije meni se samo no. meni, ja nemam problema čak ni s lijevo ni desno toliko. I čak, ako naš, ako je Hrvatska popušila Thompsona kao desnog Dilana pod navodnicima Balkanskog, onda je nek, neki ovi seru šta god hoće, Ali je. Absolutno, meni je album nepismen. Znači jedva, no. jedva da je na, na razini jebote ono dječaraca koji su ponavljali iz hrvatskog iz osnovne škole koji se jebu s rimama i kojima je vrh subverzije puši kurac puši kurac sam kurac puši kurac puši kurac puši kurac puši kurac, puši kurac. Ante Tomić imao super tekst u jutarnjem je rekao kao da, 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 da nema ljutnju ni prijezir, ni ništa nego da mu Ne, nego mu ih je žao. da. Te, te dvojice sredovječnih gospodina koji, koji, koji se oblače kao tineđeri. Zapravo... I super je što je paralelno s tim mjesec dana prije izašao Marcellov album na kojem možeš vidjeti raskoš nečijeg verbalnog talenta i što znači imat ono brutalan rep i imat nešto što je ono pa, podkapacitiran rep. Da, ne i i i i PŠK i PSK je zato što Marcelo udara izrazito jaku jaki strop, jak jaku prezencu u srpskoj političkoj sceni. Izrazito on udara, on je on je kako sam ja shvatio, ti ćeš možda bolje znati jako uh, jako izgubio publike nego su ga jako stiskali politički akteri u Srbiji i on unatoč tome je nastavio to raditi i on, on kreće iz jedne pozicije frustracije ljutnje i, i, i apela za neku promjenu jednoj instituciji koja je iza njega koja je izrazito jaka i taj ono, čak i da je u krivu, ajmo reći da je, I don't know, boli me briga. Ne, mislim, nije me boli briga, ali kuška ću Čak i ako je u krivu, ja moram respektirati da frajer udara po nečemu što je toliko glomazno da mu prijeti, brate, ako ne ništa životom, znaš ono. Ali, ali on, leći, udara, pa udara. On, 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 udara, on, udara da u... ga razumiješ, udara konstruktivno i udara kreativno. Ono kad on da. udari, ostaneš i u jebote, pa mogo bi se razmisliti o ovome, pa ću se složiti ili neću a ovi dvojica udaraju i samo ti idu na kurac i dečki, pa jel to to? Je li stvarno to to što je najgloše možda možete? I onda je to... Pa, nakon... ma, ma cijelo kaže, nitko nije iz Srbije izlazio u zadnjih par godina zbog, zbog mene, nego zbog vas, ne? I taj, to je meni ono, se, što se tiče uh, jebiga ga jebote, jebi ga mi je, to mi je meni kruna te pjesme, znaš. nisam ja problem, iste, znaš, ovi su problem koje ja udaram. Nema te neke situacije, znaš, ovo je naprosto... Da, rekao si sam nepismeno, ne. I um, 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 je, ono, problematično je, ali istovremeno opet moramo dopustiti da se nekom to sviđa, ali istovremeno, ku, daš, ono, um, kaj ja znam, i ti i ja gledamo nasilne filmove, ili nemam pojma, ljudi gledaju i porniče, i gledaju horore, pa niko ne postane psihopatnici ubojica. Gledaju generala. Niti, niti, šta ja znam, pa možda, znaš, postoji mogućnost da nekom negdje to uzme sa rezervom, ja zapravo nije ni mrzac, ni homofob, ni ksenofob, ništa, naprosto mu je dobar bit i voli se to malo pjevat i bog te veseli, ne? Tako da, iz te perspektive, ja, tako da ja recimo zastupam ideju da, da, da neki drugi izdavač bi trebao pokupiti Remi Levin taj album i pustiti ga opet u cirkulaciju, jer zašto ne bi? To je njihov stav, imaju pravo na njega, malo hate speech ljevo-desno u redu, ali mislim imaju svo pravo ovog svijeta izraziti svoje mišljenje, svidjelo se to nama ili ne. Ma dobro, uh, sam... koji jebe mater, ajde, fuck em all, slušaj, slušaj ovdje, ajde, ajmo na, ajmo na poetski dio i na, i na, znači jeste isisali konačno sve singlove s albuma i kad će novi materijali? Ma ne, jel, mi, mi u Guraži već tesamo novi jako dugo, ali kužiš pandemija i, i na, taj album cijeli niko nije doživio kad je zašao van prije dvije godine, jer taman je zašao van u Veljači, kad, da, u Veljači 2020. No, so džemu sa to se i sa Gigatonom desilo, tako nešto. E, pa da, kužiš dođe i nije, nismo dobili do da to ima ikakvog, znaš, da, da, je to uopće neko registrirao i, i tako radimo na nekim stvarima. Imali smo sad koncept u Ksetu i bila je ideja, ajde idemo napraviti live stvar, smo shvatili da nemamo kapacitete napraviti live stvari, da je to užasno komplicirano i lajamo samo snimiti spot od live materijala. Ne? I deko, kad smo već tu, kao mali podsjetnik da smo ovdje, u osnovu, taj redoslijed cinglica je bio određen prije jako puno vremena, ono kad smo od skansije izlazili u iz studiju, studija je bilo, e, ajmo, ovo će biti, ovo je cinglica i držimo se sad toga tako da je ovo defin... što se mene tiče apsolutno zadnji zadnje kod doviđenja ja, ja, ja meni je zlo tog albuma ja više ne mogu ga čuti ali čekaj jel onda jel, jel, ste ga, jel ste ga onda pečatirali pod žrtvovani onaj koji je jebi ga odigrao je svoju ulogu koju nije odigrao u prošlosti ili će se no. renovirati kroz treći i kroz nove materijale kad pod pretpostavkom da, da, da pandemija jenjava do ljeta i tako dalje pa ne, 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 ne ono, u smislu, kako ga kažem, napravili smo ono što smo mislili da, da, da kao kad već imamo taj materijal, idemo ga na klikati bok i i, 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 pustiti ga da zaživi. Ako, zaživi, ako zaživi, ako se nekom svidi, ako se nekom ne svidi. Moja je uvijek, moja je uvijek pristup bio s ovim bendom i ajmo sam, meni ja ne trzam na broj kauntova na YouTube-u, ni komentara, ni ovo, ono, meni je samo, ajmo samo kontinuirano bacati pjesme van i stvarat neki ne, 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 neku bazu našeg rada. Ne? Ali uzvrši ono materijal koji sad radimo novi, jako mi se sviđa koji je pristup i um, dok je kontura taj drugi album bio malo nabrijan, Brian, uh, ovaj, ovo je nekak ipak se spustilo dole i trzavi je, ima ta uh, engleska riječ uh, urgency, kao jako je urgentno rug, rug, urgent, slušate pjesme, tako da je nešto što se mora pjevati sad ili nikad. I taj mi je neki, ono, džir sad dobar i da, apsolutno, uh, nismo još redni za studiju, ali te sekunde kad jesmo ćemo uć i te sekunde kad zađe van iz studija, odmah idemo s tim van, jer, uh, jer ja sad gorim za željem da kažem nešto, nešto novo. Uh, I mi naravno, isto kao band, govorimo ime tako da, ovaj... To ti je to. Kužim, znači, album Zeitgeista, 2022. Pa da, zato ovaj... Uh, bili korgan, je imao, bili korgan je imao 79-u, a, a Lika Kolorado će ima 2022-u. Da, ma ne. Ono, ne znam gledao ovaj spot za gorilo ja sam šećem po gradu. Uh, ideja koja je nastala kao svaka druga ideja za spot naš ono, ej, nemamo novaca, idemo snimiti spot. Oh, osnovno... mi o tome. Pa, znaš, ono, kao ja, bi radet, Ne bi rekao na taj način. <laughs> ne, ne, ali je interesantno, mislim, digresija, pa se vratiti na, na gorila, ovaj, eh, ima načina da snimiš fantastičan spot. Ono je Porto Morto radi je wow, wow dečki, ono wow koliki trud, wow kakva vizija, svaka čast, ono, neš. I eh, ja se tješim, mada ne znam da to drži vodu, sa uvjerenjem da njih ima 75 u bendu, i uh, da, da, da oni žive za taj bend i da, da je to nešto što je njima lakše preuzeti A mi smo naš, no, izgovori, izgovori. Mi smo svi jako zaposleni ljudi i ovaj, Vanja je otac, postao nedavno, Ana radi tisuću projekata istovremeno, Pavle ima tisuću bendova istovremeno, ja sam raštoljka na sve strane i ne možemo uložiti toliki trud za, ne, za, za, za nešto Uh, što znamo da je zapravo samo uh, nužno, neću reći zlo, nego nužno za YouTube da popratna slika prati zvuk. Ono što mi radimo je muzika i to je glavna koncentracija, ovo spotovi, mislim, kako da kažem, uh, naša konkurencija je ono, MTV, da MTV ne pušta da nas spotove, ali naša konkurencija je, brate, naša The Weekend ili Billie Eilish. Ne možemo mi konkurirati takvim spotovima. What's the point? Idemo samo napraviti nešto dirt Dobro, ali, simple ali, ali ako to se staviš, point. Ali ako se staviš u kontekst prostora i vremena u kojem djelujete, na hrvatskoj glazbenoj sceni ste zapravo full pristojni. Jebote pa u kontekstu J.R. Augusta, Mary May, pa recimo izvođača tog tipa, vaših par desetaka tisuća viewova po spotovima je u principu nekakva stabilna publika, ne? ne? Ne, znam. ako si dopustim bit nesiguran, onda mogu to uspoređivati s drugim bendovima i grist se. Ali, već si godinama to ne dopuštam i dopuštam si verziju onoga što mi je zabranjeno da kažem, je da sam okej okay sa tim, da, znaš, ono, pomirio sam se s činjenicom da možda budemo mali bend, ali mali koji će ljudima značiti nešto i ako, se, ako iz te polazniče točke ambicije samo da budemo iskreni i svoji, idemo dalje, onda je to ok a da reci. Ko je velik u hrvatskoj jebote? govorimo o zakonu malih brojaka u hrvatskoj je i par valjak mali je istina da ne ne u smislu kao uh, uh, ono u, u redu sam sa, sa brojkama mi da imamo ono par tisuća viova po pjesmi ja sam s tim savršeno ok jer, jer, jer znam da ljudima kojima to nešto znači znači puno i sve dok mi možemo jedanput godišnje napuniti set, moje srce je kuća, I don't care. Ono, pa da, na nas nisi, nisi da ćemo puniti Da, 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 pa nisi plaćao indice male da ti klikaju i da bude sad milion odmah na novom spotu, a realno, ja. Kaj, ni ne, nemaš ništa od toga. No dobro, da se vratim na gorilo kad sam ti tirao Spoti Spot je onda ispod zapravo, što se mene tiče, užasno mi je drag, jer ima tu točku uh, hodanja po Zagrebu. Uh, ja ne znam da je li Bandić umro u vremenu kad smo to snimili ili nije. Sad se ne mogu sjetiti. Ali Zagreb koji je definitivno bio u jednom prijelaznom periodu, još uvijek je. Zagreb koji je razrušen, koji je, evo, jebote, koliko, skoro dvije godine nakon potresa još uvijek vatrogasci rade nekakve sanacije, brate, dvije godine nakon potresa, fasade su nam razrušene i od prije potresa, bez kulturnog sadržaja koji Zagreb imao prije pandemije, Zagreb pokazuje koliko je apsolutno mrtav. Mrtav bez identiteta. Ono što je Zagreb uvijek davalo, šmek još od 80-ih do danas, su ljudi i kultura. I sport, naravno, Našno, govorimo o dinamu, govorimo o, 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 o cijelom tom jednom džiru kojeg ja nisam bio, ali razumijem njegovu važnost. Dobro. i a, sad onak, taj samo spot mi je žao da sam ja u njemu, jer zapravo bi bilo dovoljno da sam samo išao sa kamerom kroz rad i dokumentirao ono gdje smo sad. Sad smo u jednom ono baš ono periodu gdje, gdje ja čak imam nade, u smislu ono, ako je ovo neka tabula raza, a nije, ovaj, onda je sad sve moguće u budućnosti i samo imam ono ga im najveće nade za ovaj grad koji, koji, znaš, ono, ko, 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 koji, mora pod hitno, brate, se udariti pod upetu po pitanju kulture i koncerata i svega, jer ono, osjećam kako mi frendovi mi svi sele, brate, sele. Sele iz centra grada, sele u Marije Gorice, sele u, u Samobor, sele, u, sele, u, sele u, u, Veliku Goricu, sele u periferije, sele u van Zagreba ili ne pun kufer Zagreba, je Zagreb sad kakav je, ti ne nudi život, nudi ti flaster života, nudi ti temporary fix da izađeš van, popiješ, družiš se s ekipom. Nema kulture, a kultura je identitet naroda. A nije, li, ono... to, nije li to direktna preslika za pravo i vrlo najjednostavniji odgovor, jebote što nije, da je 0,9,9 BDP-a budžeta generalno godišnje izvajanje za kulturu? Misliš, šta ćeš više od toga? Toliko je otprilike, pa preslika je za glavni grad, jebote. Pa da, ali zamislite, kuš, unato svemu tome bili su individualci, individue koji su gurali, koji su imali svoju viziju, dok nisu izgoreli, počneš od mate, za moramo spomenik podići. Ovaj, koji, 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 uvijek na svoju grbaču s gomilom stresa guraju, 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 stvaraju nešto i sad im je to nemogućeno zbog raznih mjera i zbog pandemije i takav kakva je, ne komentiram je li to okej okay ili nije, samo znam da je trenutno situacija tako da da unatoč sitnom izdvajanju za kulturu apsolutno su ljudi iz svoje strasti ali ne bi rekao iz strasti iz svoje potrebe stvarali nešto i bez toga ja ono osjećam samo da smo svi ko zombiji to, to, tradi... to je puno sociologa znalo govoriti i objasniti to da upravo što su gora vremena socijalnom kontekstu i svemu da to radi na neku glupu foru na kreativnosti da radi kod no. mladih ljudi i kreativnih na bunt jer ona spika mašem ti ko biku s crvenim to ok ako je sad tako gružno i grdo i gore a ja ću raditi i, u kon, i u, po takvim uvjetima onda znači da to radim isključivo iz ljubavi, a ne zbog love, no. ne zbog bilo čega, i da su u principu takva vremena na neku ruku dobar filter između onih koji otpadnu, jer su tu bili samo da se naslikamo, pokažemo bikini i prešvercamo se, i da zaradimo nešto od zampa, a i od ovih koji su u principu tu, pa će biti nakon korone i kad dođe nova korona i kad dođe tifus i svašta nešto. Pa ne znam, znaš ono, ajmo pogledati rane 90. Ranih 90. u Hrvatskoj su zašli van bendovi koji su još uvijek sa nama, ono, neš, koji, koji su Mažalost. u postratnoj Hrvatskoj, <laughs> u postratnoj Hrvatskoj stvarali novu scenu. Ne znam kako je tad bilo raditi. Ono, mislim, bilo je poprilično, ja mislim, stresno i poprilično je bilo grdo i mm. nije baš bilo ugodno, ono, znaš, mm. i, a, ja, pogotovo jednoj lijevo alternativnoj sceni, tako da je bilo instanci u hrvatskoj povijesti kada, kada, su vremena bila izuzetno teška, a scena je, scena je, scena je, rasla, između ostalog trem i Tremi Leve. Ne? A danas je, nažalost, tak da jebote, da im se ne dopušta da rade. Dobar. Ne dopušta im se da rade u pičku. Daj, vrati fucking koncerte. Ko se cijepio, se fucking cijepio. Stvarno, it's over, jebote. It's fucking over. Ali ja imam nevjerojatni strah koji uzviši prošlu godinu će se pokazati točnim, nažalost, da će mjere biti na snazi do prvog šestog da bi sezona bila što čišća i onda će reći sad svi radite sve i onda će se nekako ono, pustiti blavo blaj na jesen će opet krenut malo veće brojke i onda će opet sve zatvoriti i, ja mislim da onak sad je trenutak da se svi zapitamo jučer je zašao na glazba HR koji portal koji se pojavio od nikud članak s kojim se uopće ne slažem, gdje je Frajer rekao kao na kraju završio je, kao pojentirao je, možda je vrijeme da scenski radnici odu u film i kazalište, možda je vrijeme da uh, glazbenici uh, Sanja dolžali imala super talk show, neko odu na televiziju i na radio, ja buraz, to je moj život, to, to je naša scena jebote, ima da shut the fuck up, ono imamo, ima da nas pusti da, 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 da se pusti liko Colorado, totalno nebitno, nego cijeloj ono, generacije, brate, odrastaju, znaš, ono, bez ideje što je to slušati, upijati, stvarati, to je ono, užasno bitno i ja iskreno ne znam kaj bi bilo sa tim jer, ono, fali, e, vale, trebamo, rokaj, mislim, ima koncerata, e, samo ih nema dovoljno i nema koliko ih je bilo prije. Znaš šta je, jako prije, nego s razgovarao sam s Erikom Vidovićem, jednim od dječaka koji su na ovogodišnjoj Euro, Euroviziji Dori, kako se to zove? Dori. i kaže, znači nisam ljepšu rečenicu čuo ono od stoljeća sedmog. Kaže, a znaš šta, ja sam ti generacija koja, ona, ja u principu, on je 2000 i kaže, ja uopće ne znam za rock'n'roll. Ja se ne sjećam vremena, ja se ne sjećam vremena kad je rock'n'roll bio bitan. Wow. Znači kako jebeno al to su klinci koji sad rade i onda samo nastavak na tvoje ovo znaš kome se obraća jer ovi svi o kojima ti pričaš što su već kasne 30-te, rane 40-te, idemo kaskamo pr malo prema završavanju i ono smirivanju i nekakoj drugoj dinamici života a ovi neki novi klinci polinek Urac, rock and roll, Ka je to, gitare, Ka je ne ne ne, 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 govorimo ne. rock and roll ovo nije da, bitno. Da, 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 je, da, da. da, da, da Zepus imao koncert nedavno i super da, je. Da. Portači već odavno nisu rock, nego nekako katiraju s nekim trepom ili šta već sad oni rade. Ono, ja, ja iskreno, meni saher to rekao kad smo krenuli raditi. Rock je, brate, k'o da sviraš Pixie trenutno. K'o da sviraš, ono, Dixieland. K'o da sviraš, ono, k'o da sviraš, brate, ono, kako se to zvalo? Ne country, već... Uh, ono stare, brate, 1940. u Americi. Znači, k'o da sviraš swing? Rock je goto. Rock je To je onak, <laughs> znaš, rock, rock je, ono, rock je takav pase, takav arhaizam, da to onak zapravo nema nikakvo značenje, ali jebi ga šta da radim, to je ono što mene veseli i kao što nekog nećemo puniti terenu u skorije vrijeme, keneš iz tog polazišta, ali ono što spaja ljude koji slušaju i ne znam, brate, Uh, i portače iz E++, i kukuse, i fucking uh, uh, high five i tako dalje, ono što ih veseli i ono što im se identificiraju na jedan način ili drugim uh, je, je neka autentičnost i neka, ne, ne, neka spika ne, nešto, nešto onako, kako da kažem, ne, nešto prizemno i prirodno, i nešto čim se mogu povezati, je li to emocija je li to instinkt, je li to zajebancija, something, tako dakle, da sve dok meni rock and roll danas ne znači gitara na distorziji bubanj sa činelama, već ono rock je ono danas samo bilo tko koji koji ko, ko, autentično ima nešto za reč. Što god to bilo, a da nije ne znam E, Danka partizanka se penje po terasama kužiš ne, ne, nešto svoje autentično čim ti to govoriš bilo, bez obzira što je to to je za, to je za mene danas rok to što nema gitara je totalno beside the point mada Butch Cassidy je šta pet puta e, napunio e, Alu a to je najbliži rok što ćemo vidjeti ovaj e, na Balkanu vrijeme <laughs> ali To su Srbi rangu. oni znaju oni znaju šta rock and roll ka to je drugo tamo daleko e, evi ga <laughs> dobra čuj, a vaša etiketa koju ste se najčešće kroz karijeru sretali je bilo ono mali pipsi jel i uvijek će to biti tako e super jel ta jel ćeš oćeš, jel se moraju raspast jel se mora riper raspast sam od sebe da bi nadživio sjenu ili šta ili moraš no, ostaviti no. gitare i krenut rock and roll s klavijaturama i don't I'm, iskreno kak da kažem Uvijek sam htio Rippera pitat kak, kak, kak se on osjeća toga, mislim da ga boli briga, naravno. Ali ovaj, uh, uh, Ripper je moj uzor, brate. Nije mi ono, kako da kažem, ne, ne, ja nemam uopće dojam da je njega skidam, ja uopće nemam dojam da ja ko on, ja uopće sebi ne zvučim kao on. ja nemam uopće pretpostavku ili pretenziju da bih htio pisat kao on, mislim da je to zapravo nemoguće, ali da, ja sam odrasao na pipsima. Kaj očekujete od mene da zvučim kao, šta, je baka prase, mislim, on je, on je, dok sam ja odrasao, kaj se hrvatsko, hrvatske glazbe tiče, bio bog i batina, još uvijek je i nemam oče problem sa tim. Tako da ja radim muziku koja meni zvuči dobro, ako to vuče na pipsa, I don't give a fuck. To ja mislim je, taj sklop, malo ću sad biti agresivan možda, ali ta potreba da nas upoređuju s pipsima govori puno o siromaštvu znanja i ukusa onih koji nas s tim uspoređuju jer imaš toliku paletu bendova koji, od kojih mi posuđujemo i koji, koji su nama bitni, koji bi možda prva bila neka odlična točka, ali čim se baviš indie rokom, što god to značilo, e, i čim su ti tekstovi malo, ne ajmo reći pod navodnicem, uvjetno rečeno emotivni, mada to Ripper ne radi, automatski ćeš biti svrstan e, uspoređen sa ili Pipsima, ili s Ramirezom, i djeca prvo, dobro, ali to je sure shot, to je čisto ono, odraz površnosti i zapravo, boli me kurac, stava ljudi. Da, ja. znaš, ono, to je ono, ono, oznaka kvalitete kritičara. Ako ima potrebu reći, a, e, riper, onda misliš, ne slušaš dovoljno glazbe, brate. Znaš, ono, kako da ti kažem. Pa to ti hoću reći, to je ovaj model albuma 1 i 1. To je sve, mm. glazbenu kritiku i filmsku i svaku kritiku treba bazukom i onim... Za strojem za spaljivanje s vatrom, kak se ono zove? Ja, ono ja, ja. E, reci mi molim te nešto drugo. Rekao si, spomenuo si u nekom momentu da 150 strana di si razbacan. Šta onda, osim top radija koji je jedna top tema, kratka. Sad se stišalo sve, ali umeđu vremenu kad smo pričali, bilo je halabuke nostalgičarskih pizdarija za onim sto jedinicom iz 90 ili 80 ja. i nekih i onda bla, bla, bla. K kako je ta, ajde, sa, to mi zapravo reci, ta tranzicija, kako je prešlo. Jer ste dugo osjećali taj gnjev pravovjernika koji su na 101 valovima čuli tam neke autopilote. Koji... Ej, joj čovječe, to je užasno zeznuta tema, zato što ima toliko smjerova. Ja sam odrasao na 101, jedinici, ja sam slušao 101, jedinicu, ja sam bio klinac koji je slušao sto jedinicu sa, kaz sa kazićem u kazetofonu i na phone boxu zvao, molim vas, ja pustite mi tu stvar da bi bio spreman stisnut rekord i onda mislit da je njihov jingle dio pjesme. Ja sam pjevao njihove džinglove jer sam ih naučio pjesme. Kaj si naručivo? Kaj si naručivo, Radiohead? Nećeš vjerovat, brate, ono, naručivo sam ono Bobby Brown goes down, naručivo sam cepeline, naručivo sam svoje korn, E, ono, i, i, sve te situacije ja, i kad su oni rekli, da, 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 da. da, imamo, pustit ćemo ja sam bio pola sata spreman s, s prstom iznad i čekao da stisnem, da snimim, da ja imam tu pjesmu je Balen vodio ili ko, je, ko ti je pušta najviše? Penata i ovaj znaš ono, to su, to su ono, apsolutne uh, legende i nemamo čem pričati čovječe to je, to je jedan, je imao svoj ono, svoj otisak na našoj sceni i uvijek će imati i uvijek će biti na posebno, posebnom mjestu za sve nas koji smo odrastali s tim. Međutim, propao je triput. I da, ok, zašto je propao triput, možemo razgovarati o tome do preksutra, ali propao je triput i ja uopće neću ulaziti u, u zašto, kako, zbog čega i bla, ali imao je stanovitnih poteškoća jako puno puta i e, kako da kažem, ja, ja osobno ni, ni, ne mogu snositi odgovornost, meni je dan, dan posao, ja sam ga prihvatio i, aj, onaš, to, ja sam radijski DJ, ponuđa mi je job. Ovaj, tako da ne mogu lakše laziti u, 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 ne znam, u sve, on, sve te, ne, te teorije zavjere o kojima se govorilo, a ono što mogu reći je da je meni iskreno žao da se to dogodilo jer ja fucking volim svoju jedinicu i kad su otvorili radio Tvornica, slušam je i u smislu Drago mi je da, ono, da, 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 sam, da, su, da su utjecali na, na, na moje djetnjstvo i tako dalje, ali sad je, naš, takva situacija kakva je i ono kako je mene to dotaklo na, osobno je da sam vidio neki status nekog tipa na Facebooku koji je rekao sve što morate znati u Hrvatskoj je da tip koji je glumio urednika 100 jedinice sada radi u, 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 u ništenoj 100 jedinici, bla bla bla. E, ipak je, nije on nikakav umjetnik svevrstan uh, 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 bohem, on je jedan običan biskić, menjački, uh, ne znam, plaćenik. Čekaj, je, to, me, to te... Jel lovi... je, je te to primilo? Jel ti se dotaklo to? Ne, ne, ne. Dotaklo na koji način? Da, da me pogodilo? No da. Nije me pogodilo iz jednostavnog razloga, zato što, kako da kažem, ja nisam, ono, ni, ja, I did nothing. Ja sam pristao na job. Ti Anak, si krdi riđički koji je uništio 101 jebote. Kako da, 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 svojim rukama. Ja svojim rukama sam ih šta napravio to. Tako da ono, ne, ne znam, to je, pazi, govorim sve u rukavicama zato što je to užasno, ono, ljudi su jako emotivni povezani sa tim i razumijem ih zato kad sam ja isto bio i sad radim na, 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 na istoj frekvenciji, ali na kraju dana onak, e, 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 sto je nešto što je meni isto bila draga i drago mi je da, da ti ljudi dalje nešto rade i da, da ih se dalje može čuti u eteru. Ivka i Šaman su zakon uh, uh, i ono, uh, nemili broj puta mi oni daju inspiraciju za stvari i tu smo gdje smo, jebiga, šta da sad radim? Ono, kak da kažem, ako taj projekt nije uspio zaživiti na svojim nogama, uh, psh, naš, ne osjećam se krivim. Samo kratka digresija. Jasni sude, ne osjećam se krivim. Samo kratka digresija koja brutalno ilustrira tvoju situaciju, to je taj moment. Pred nekih desetak, 15 godina, ne znam kako pričam s Lošom, kad je bio plavi orkestar jedan od onih povrataka. I u vrijeme kad su bili najveći, bla, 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 kaže Loša, dolazim, ja obožavam more i dolazim na otok i dolaze mi klinci i kao pljuju me, puj, ti si onaj koji je ubio rock'n'roll, ti si onaj, puj, puj, puj. I veli loša, jo, meni krivo, jo, meni ono, nisam se uopće snašao, kao prvi dan mi je bilo bez, ono, jo šta kao, tako sam se usuko. I onda prođe noć, nisam spavao i ono, baš mi je grdo bilo, ali kao dođem drugi dan, nisam sam porazmislio, kad ću dođu u klinci, opet iste spike, isti, isto, isti, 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 isti narativ. Je, loša, šta ti si On kaže, jebote, pa mislim, jači vam je rock roll, ako ga lik poput mene može ubiti. Nek sam ga vala ubio, jebote. <laughs> <laughs> šta ne, pa da, ok, da, apsolutno, ne, ali al bez vezano za rock and roll. a kad se ovog tiče, gle, mislim, ono, i, i, meni onak, eto, tak, tak je nekako završilo da se mene optužuje za, za ovaj, de, da me se hejta zapravo zbog toga, a, ono, nek mi se hejta, brate, šta, ja sam glumio, ja sam glumio u zabranjenoj ljubavi, ja sam sve čuo, <tus> meni ne možeš niš, ja sam bio ta, znaš, ono, ako počneš karijeru kao Matija i zabranjene ljubavi, eh, kako da te kažem? I've been there, I've done that, onak, pljuj koliko hoćeš, se mene, brate, i, i imaš još celu sekciju ljudi koja me pljuje izbog crno-bijelog svijeta. Čekaj, je ne znam. Podsjeti me samo malo, kratki flashback, ja ču, eh, to je vrijeme, to je ovaj Valentić, Pribičević, Šola, no, eh, to no. je to. No. Kak se, ona? kak se zove ona, ona, joj, sad se ne mogu sjetiti, ali ona koja je otišla negdje u Indiju, pa je sad na plaži, pa negdje... Marija... Kobić, Kobička. Kobić. Tako je, e, to, to, to. A kakav, kakav je samo retro flash ono na to, je li to ono tipa mladi sam zeleni i, i, i ne, ne, nezreo i genijalno mi jer sam u prvoj seriji ikad ili... Ne, ni, ja sam, nisam znao da će to biti tako veliko. Ja sam dobio ulogu na na audiciji, bla, i na jedan put klinac koji je ima 25 kuna džeparac tjedno je prešao na 10.000 mjesečno i bio sam ono high life. ja sam sve svoje fendove naš nosio na ramenima idemo idemo sve idemo pit veselice kupovat naš na jedan put je bilo ono kad se mene tiče ja sam se ko Rockefeller uh, i onda je krenulo emitiranje i baš sam, sad, <laughs> baš sam sad krenuo na psihoterapiju opet i baš sam neki dan razgovarao o tome sa ženom da je to su bile godine kada sam iz nekog samopouzdanja i veselja i mladenačkog zanosa krenuo u, u depresiju da kad mi se više nije dopustilo da izlazim vani, i samo budem anoniman. I to je bio trenutak kad je, a vidi Matija, a i gotovo. Još sam ja izlazio u alternativna mjesta, nisam izlazio neš, pa, u, ti ti znaš... Pa gore. Znaš, pa da, nisu mi dopuštali da ja budem tamo. Šta ti radiš u Močvari jebote, ajde gubi se tamo na, na, na Sapunicu, ne? Tako da, to je, to je da, to me je skurcalo, to me je, ja apsolutno, jer sam imao, tu sam ušao u sebe i kaj se tiče samo pouzdanja, mi da se nikad nisam uporavio, ali to ne zato kad su ljudi bili grubi, nego je naprosto bilo onak, a Matija, ne. a ja sam samo tija bitanu, anoniman tip koji je to bla, ali nisam razmišljao o tome kad, sam, kad, kad, kad mi je uloga a te dana. A pa neš kaj, ni dani ne, jer ljudi su zaboravili na zabranjenu. Pogledaj na kaj sad ličim, nemam, nemam nikakve poveznice sa tim klincem od 17 godina. E, I danas je fora reći, ja sam bila zaljubljena u Matiju, zabranjene ljubavi. E, danas je fora reći, a, jel se sjećaš zabranjene? a Danas je to fora, jer je bilo... Da, danas, se, danas se fora i Kro i Densa sjećati, jebiga. Svi pa, su slušali Kassandru. A kaj se, kaj se crno tiče, gle, to je uloga mog života. To je, to je to, ja ne mogu zamisliti da ću, imat, da ću biti dio većeg projekta. Uh, ljudima se to jako sviđa i, i sad, ono, kako da kažem, to ne bih rekao da mi je izvuklo. Dala mi je, sjećam se malo, mada je na red veličini nije, nije isti, ni po talentu, ni po uh, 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 gledanosti, ali sjećam se malo kao Brian Cranston koji je raš krenuo sa ono, Malcolm in the Middle, zajebanska fantastična serija koja je ono, odgajala generacije i jedna od najboljih serija, mada kažem, zabranja ljubav rekotira i onda o Breaking Bad, znaš. I ne govorim da je sad, da, da, ono, da red kvalitete se promijenio, nego pokazuje sveokupni opseg njegovih, talenti, talenti, njegovih mogućnosti glumačkih. Znači čovjek može glumiti u Malcolm in the Middle i može glumiti Walter White u Breaking Bad i brate, evo, ja sam mogao biti Matija i sad sam kipo i bog zna kaj me čeka u budućnosti, P, jebeno. Jel' li ima nastavaka još? Je Nije u planu koliko ja znam. Nije u planu koliko ja znam, ali mogu reći da, da, sva, da sam ja znao da će biti druge sezone, za treću nisam znao i mislio sam da neće biti, pa je bilo. Za to sam bio uvjeren da nema Boga šance, nema šance, pa je bilo. Tako da, gle, ne znam. Ja mislim da smo svi svjesni koliko ljudi vole tu seriju. I HRT je jako svjestan koliko ljudi vole tu seriju. I e, svi mi u ekipi smo svjesni koliko to ljudi vole. I onda je vrlo lako razgovarati o još jednoj sezoni kad znaš koliko ljudima to je draga serija. Ne? Da li će biti ili ne, ne znam. Ja znam da mi u sebi imamo još jednu sezonu. Hoće li je biti, ne znam. Ali znam da u sebi imamo Uh, još jednu sezonu je za izgovorit na glas i, i, nakon toga više nemamo kaj za reći. Lupili smo, lupili smo 90. ne bomo uh, žunguli kipa u ratu. Uh, I čak što više, ono, ja, ono, mislim da je, da je nu, zato smo ugurali uh, krišom i nasilno rat u treću sezonu, jer smo htjeli nekako da se stavi dojam unutar sve te neke nostalgije, veselja. Ljudi, vi znate kako će ovo završiti, ne? Da. Znate kamo ovo ide. Smogov e, da... ti E, i onda, znaš, ono, meni, ja mislim, bilo savršeno da se to završi na foru, da, da mi svi likovi, likovi u seriji, dok traje zadnja sezona, recimo ta peta, 89. da se osjeća kraj i da to niko ne komentira na glas, ali da je u zraku. I svi znamo kaj bi se sad e. dogodilo da. Sad ideološki, politički, ljevo, desno, la la la, ne bomo lazili u to. Ali hoću reći da je, da je to kraj jedne priče je, koja je nekima bila izuzetno ugodna i draga, nekima nije. Ovaj, i da je, o, o. kad sam starog pitao, kad smo prvu sezonu radili koja je razlika između danas i tad, samo mi je rekao jednu stvar, tad smo sine imali nade. <laughs> ja ne znam koji ima nade danas. Ja iskreno nisam upoznao jednu nadobudnu osobu koja je rekla jebote, ja mislim da će se dobre stvari da govorim. <laughs> Znaš, svi smo, svi smo ono disillusioned. svi smo ono blank face, poker Prekariran. face, nadaš se najbolje i ne razmišljaš o ovome. Znaš, da bijeli slon u sobi, ona iza tebe ti, ne, ne, nema bijelog slona. <laughs> <Dažal>. <laughs> e, a kako tim, Kak u toj e, konstelaciji snaga, kak e, sutra, onda od tih svih projekata koji si spomenuo osim, tre, osim novog albuma Like Colorado koji se radi kad god bude bude i osim no. kepse hoće li se moć na teren kaj se događa ovaj na drugim terenima od glume do Sacher Benda? Saher imao je, ima je jednu, jednu, jedan kamen na cesti, jednu bump in the road i lupala, lupala nas je pauza i počevši od korone nadalje, pa smo pauzirali snimanje nove ploče koja će se zvat Stara Slava, gdje ćemo zapravo otpjevati sve njegove najbolje pjesme i neke koje nikad nisu službeno izdane i to se snima već neko vrijeme i izaći će sigurno van. Uh, i, i to me se jako veselim i uh, onda ćemo vidjeti kaj će biti. Uh, kaj se tiče uh, glume, uh, kazalište me sad uzelo malo, evo baš u sred, sutra u srijedu u igram tape uh, sa Matijom Čigirom i sa Sarom Stanić, uh, super adapti, uh, ne, adaptirani tekst, nego je zapravo tekst jednog američkog pisa po kojem je film napisan, Linkletter ga je režirao isto tape, ovaj mm -hmm. koji se događa samo u sobi, sad da ne ulazim u to to još uvijek igra ljudi jako lijepo reagiraju na to igrač u setu početkom trećeg mjeseca što se mene osobno tiče radim puno reklama i sinkronizacija i tak dalje a što se ono kreativno što se kreativnih projekata tiče imam izuzetnu čast i sreću kao glumac diplomirani da radim na radiju za kojeg imam nekog talenta, bez obzira je li on mali ili velik, koji mi daje jednu lakoću da mogu raditi ovo ostalo, baviti se time, a bez, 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 da se bojim kako bi se prehranio i platio račune. Tako da, to je jedna pozicija zbog koje ljubim nebesa od sreće i veselja, što, što je to job kojeg volim raditi, kojeg ono, stvarno jako volim i, i ono, znaš, dopušta mi da, da budem slobodni po pitanju ostalih stvari. a što se tiče ono, generalno pogled u budućnost, brate, ne znam, ono, ne, ne, nitko ne zna, nitko, nitko, živ ne zna kaj će biti, ono, taman kad korona završi, imat ćemo ogromno pitanje global warminga i, i, climate change koji neće biti pitanje cijepiva, nek će biti, korona završi, pa Putin stisne crveni gumbić nebu ne bu ništa od toga, ne, to, da li će biti rata, ali neće biti rata, mislim da ne bu, jer se nada, nemam pojma. Ali sjeti, do, inflacija i gluposti, sjeti po prilično na škakljivom terenu trenutno. I ono, ne znam kaj će biti, ali znaš kaj, mi daje malo nade. Sam čito prije ke je nizam krenuo u Americi, sad sam to dobro izgovorio, prije New Deala, je bila grozna situacija ekonomski na svijetu i u Americi konkretno i onda sam čuo nešto što ne znam, nisam double čekao ali mi je ostalo u glavi. Da je, je kapitalizam kao takav je bio na ivici propasti. Uh -huh. Jer je bilo, gle, ovo, ne, ljudi više neće pušiti ovu uspjehu. I onda su se našli sve glavešine znaš, svi ono, a, u zapozorju uh, behind the scenes uh, igrači koji su rekli znaš gle, ako, ako ne, ako, ne, olabavimo omću sada, sve što smo gradili će propasti. I to mi daje malo nade. Da će u jednom trenutku, znaš, the powers that be, ne govorim o Hrvatskoj, ne govorim ono o ono, svijetu, reći, ako mi sad nešto ne napravimo, sve što smo gradili će propasti. Moramo sad malo, malo pustiti vajde misliš pustit da je to da postoji još šansa za to da nije sad već onaj moment don't look up da svi gledaju gore ne znam, nadam se da ne kažem ti, to je ono, možda, možda slijepa nada, nemam pojma, ali definitivno postoji mogućnost da će u jednom trenutku netko reći: eh, ono, moramo sad nešto napraviti. Global warming je ogroman eh, zalogaj i ne možemo ga rješavati ako ljudi nemaju kaj za jest ako nemaju posla ako ne mogu se grijat, ako ne mogu plaćat račune uh -huh. tako da ovaj uh, nužno je da se sve to na društvenoj razini riješi uh -huh. kako bismo uopće išli rješavati jedan <laughs> od ono najvećih problema ono ja zato nemam djecu brate i sad možda sam zabrio postoji realna mogućnost da sam zabrio i uopće ne dopuštam mogućnost da nisam paranoičan i sve to skupa je ok ne želim nikom kontrirat ja se toliko bojim toga, te apokalipse, da ja zato neću imat klince. Ja neću imat klince zato što ne vjerujem da ću ih dovesti u svijet u kojem će biti sretni. Nego ću ih dovesti u svijet gdje će možda s deset godina umjeti od gladi. <laughs> I ono, kako ti kažem, ono, možda sam zabrio, fuck it, nemam pojma, ja se nadam da jesam, u kojem slučaju jebeno moja paranoja je puno bolji odabir nego da je to zbilja, uh, uh, ali ono, imamo ogroman problem i način na koji možemo riješiti je da neka tamo glavešina kaže ok, fajn, ajmo sad riješiti ovo da ekipa može biti sita i da onda možemo dovesti neke promjene jer inače, sve što smo sagradili cijeli ova kula od karata sa ova spika s novcima i cijela ova društvena struktura će propast u sebe ako sad nešto ne napravimo i to je jedino što mi, što mi, što mi dopusti da zaspim po noći. <laughs> jo, Rogan, da ili ne? Zadnje pitanje. Da, naravno, da, uvijek. Svi imaju pravo glase i govore, dezinformacija, ne dezinformacija, kak da ti kažem, e, e, ako ćeš od Joe Rogana uzimati medicinski savjet, onda, onda, onda možemo tužiti proizvođače štednjaka što se neko peko. Brate, odi doktoru, pita liječnika što misli. Znaš, ono, meni je bilo od početka, evo će se Filip cijepiti. Da, ako mi moj doktor kaže da se trebam cijepiti, ja ću se cijepiti točka. Ali ja svojim doktoru idem sa gronom anginom i sa mononukleozom i sa fucking gripom i sa grloboljom i, i sa, ono, stvarima cijeli život. I ako taj doktor moj kaže nakon svojih 30 godina edukacije ovo napravi, ja ću to napraviti jer on je, on je stručnjak, a ja sam budala ko na pojma ništa o virusima, ni epidemiologiji, niti o mikrobiologiji, niti o ništa. I ako, znaš, kada ti kažem, tako da, nek, znaš, ono, Grim Grima jako puno gostiju i ne govori stalno o virusima, stalno ne govori, onak, ima mnoge ljude koji su s lijeva, s desna, ovo ono, i možeš nešto pogledat, naučit, ja ga osobno ne gledam, ali kada ti kažem, ono, ako ćeš, to je, znaš, varijanta, on ima dakle pravo reći što misli, a Neil Young ima pravo reći ja ne želim biti asociran sa njim. Absolutely. I svi, I svi sretni, bog te veseli. Sa, so, kažem, možda, ok, ovo ovaj je sad ustupak Spotify da stavi mali disklemer gore, uh, informirajte se, bla, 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 ok, ako će se neko bolje osjećati, ali ono na kraju dana mislim da je prevelika bura oko toga i ono, uh, pitaj svog liječnika što misli. I tam je užasno antivakse ili blaje, ona kao lažu nas, potplaćeni su da ovo, da ono. kako ćeš ti ikad više doći liječniku i reći, buraz, neke me tu boli, da provjeri. Kak ćeš ti više ikad penicilin primiti do dupe, ako ja, misliš, misliš da, ih je da te lažu. Priga. Pa ljudi su licemjerni, glavno da im se glasak čuje, boli kure za autentičnost. A ja, ja znam, da. Tako da, ono, da, apsolutno, Joe Rogan, da. I Neil Young, i Joe Rogan, svi da, apsolutno. Ja se nadam da se vidimo prije <laughs> trećeg albuma, prvog singla trećeg albuma, treći nastavak ovih e, susreta, do tada... Ja se nadam, sljedeći put kad ćemo razgovarati, da, ćemo razgovarati o trećoj ploči, da, apsolutno. Tri, dva, jedan i jedan jesu <laughs> nula. <laughs> Aj bok. <laughs> Uvijek se, hvala ti na vremenu.